Na konkurs za idejno rješenje izgradnje spomenika posvećenog tvrtku Kotromaniću prvom u Tuzli pristiglo je 9 radova. Najkasnije do konca godine stručna komisija trebala bi izabrati najbolji rad na osnovu kojeg će se graditi spomenik u središnjem Tuzlanskom parku. Radovi koji se razmatraju moraju zadovoljavati nekoliko osnovnih kriterija. Žiri, ponavljam, može da ga ne zadovolji nijedno, može da ga zadovolji više idejnih rješenja, onda se ide po procedurama u postupak pregovaranja. Bitni elementi su znači kvalitet idejnog rješenja, ali i cijena. Za vrijeme tvrtkove vladavine ostvarana je politička stabilnost, značajan kulturni i duhovni napredak, što je Bosnu učinilo najsnažnijom južnoslavenskom zemljom, a tvrtka najvećim vladarem u historiji srednjovjekovne Bosne. Izgradnja ovog spomenika od velikog značaja, smatra načelnik. Mi srednjovjekovni period, koji je dokaz i kontinuiteta državnosti Bosne i Hercegovine, i tvrtka prvog Kotromanića doživljavamo kao nasljeđe svih nas. Dakle, ni jedne nacije ili vjere posebno, nego svih zajedno. Ukoliko se ne zadovolje svi predviđeni kriteriji, konkurs će se ponoviti. Čim komisija odabere najbolje idejno rješenje, pristupit će se izgradnji. Spomenik će se nalaziti u centralnom gradskom parku i svakako uljepšavati taj dio grada.